Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. I dalje se diljem Zagreba saniraju štete olujnih nevremena koje su metropolu zahvatile prošli tjedan u srijedu i petak. Građani su do danas ujutro podnijeli 2640 prijava štete. Od ukupnog broja prijavljenih šteta 500 se odnosi na automobile, a ostalo gotovo sve na građevine. Od jutro se puštena u pogon ispravljačka stanica Savski gaj, te se sav javni promet u gradu odvija normalno, a kreće i redovni program održavanja prometnica. Građane se pak i dalje moli da izbjegavaju parkove, dječja igrališta te rekreativno-sportske objekte Jarun, Bundek, Šalatu, Sopot i Hipodrom. No ipak, mnogi Zagrepčani žale se da uređenje grada, odnosno raščišćavanje granja i srušenih stabala te sječa oštećenih stabala, ide jednostavno presporo. Mnogi gradski parkovi još su uvijek zatvoreni jer oštećena stabla nisu uklonjena. Mnoge pješačke staze i dalje su neprohodne, a pokoja grana i dalje se može naći na nekim manje frekventnim prometnicama. Pitali smo naše sugrađane kako su zadovoljni reakcijom i brzinom reakcije gradske vlasti nakon strašne oluje koja je prošli tjedan zahvatila Zagreb. Kako ste vi zadovoljni očišćenošću gradskih ulica? Pa ne može se reći da su očišćene, mislim. Ajde, eto, prođemo, mene strah ovog parka mladinaca jer svaki dan idem kod mojih, kod unuka. Tako da, ali ja i razumijem. Znate, treba cijeli grad stići, a ne vjerujem da ima djelatnika dovoljno. Je li to glavni problem upravo nedostatak radne snage u komunalnim poduzećima? Ja bih rekla. Kako ste zadovoljni intervencijom gradskih službe? Vidimo da je i cijeli grad još uvijek dosta zatrpan. Cijeli grad u gabuli, ljudi meću tamo gdje se mora prvo maket, pa će valjda doći tu. Šta da vam kažem drugo? Je li se možda to moglo bolje organizirati po vašem mišljenju? Pa ne, mi smo zvali u biti. Tu nije bilo koristi, mi smo zasukali rukave, išli svoje napraviti posao i zadovoljna sam da se može proći. Tužno izgleda sve, tužno. Ja sam tu iz ovog kvarta, ovaj park uopće se ne usudim ići, jer je stvarno tužno. Eto, toliko. Gradskih službi nije bilo? Pa ne znam, ja sam tek došla, sam mora, tako da ne znam, došla sam u subotu. Primjećujete li po gradu da je još dosta granja po... Pa ima, naravno, da ima, treba to sve sanirati, ali cijeli grad je... Što mislite, u čemu je problem da evo skoro tjedan dana nakon nevremena još uvijek se stoji, pa više manje? Pa ja mislim da nema dovoljno osoblja, ljudi koji bi mogli to sve srediti. U čemu je problem po vama, nedostatak ljudi? Ma nikakav nedostatak organizacija i evo, vodite me na politiku. Gradska vlast se nije dovoljno dobro pripremila. Nije ništa dobro napravila. Tu su se dečki organizirali kad je to sve bilo, da njih nije bilo, ne bi se u Trnsko moglo ni ući. Dečki došli sa motornim pilama i oni su rezali to drveće da se moglo i prestrašno. Mislim, općenito, ako se tiče samo toga, ništa nije to organizirano. Je li se grad mogao bolje pripremiti na ovo nevrijeme? Apsolutno račun. Ja sam glasala za Možemo i rekla sam da više nikad ne bi, zato jer oni nisu ama baš ništa u gradu učinili, po mojem mišljenju. Mislite li da je glavni problem nedostatak radne snage? Očigledno. U komunalnim poduzećima? Očigledno. Jeste li po vašem kartu sretali civilnu zaštitu nekog iz komunalnih poduzeća ili su se stanari više manje sami organizirali? Nikoga nismo vidjeli ovih dana, eto, te katastrofe. Nikoga, baš nikoga. Što je po vama glavni razlog? Je li to nedostatak radne snage u komunalnim poduzećima? Meni je glavni razlog gradonačelnik i gore nije ovo. Upravo. Nije se gradska vlast po vama dobro pripremila, dobro nikako, organizirala? Nikako, nije niko zadovoljan. Koga god pitaš ovdje, nezadovoljan. Samo je tema o njima. Ovaj tjedan, nažalost, najavljuju nove oluje. Kako riješiti isto ovaj problem? Isto će biti kao i sad. Isto. Rekli su da će nam javiti, ali niko nam ništa ne javlja. Snalazi se sam. Ako si na ulici, onda ti, nek ti Bog pomogne. Oluja koja je prošlu srijedu poharala Zagreb bila je tema još jedne konferencije za medije gradskog HSLS-a.
U toj stranci tvrde da gradska vlast predvođena Tomislavom Tomaševićem štedi gdje stigne, pa tako i na održavanju gradske infrastrukture i hortikulture, što se pokazalo ozbiljnim propustom upravo tijekom, odnosno nakon spomenute Oluje. Objašnjava i zašto. Ako se gleda samo gradsko zelenilo, epilog strašne Oluje u metropoli je preko 1000 uništenih stabala, od kojih su nekad doslovno iščupana iz korijena. Osim ogromne štete za šumski fond, srušena stabla su učinila i štetu na vozilima i objektima diljem Zagreba. S druge strane, već mjesecima slušamo o tome kako Zrinjevac nema dovoljno ljudi ni opreme za održavanje zelenih površina i skoro 140.000 stabla, pa se postavlja i pitanje, je li šteta na zelenilu u Zagrebu i veća zbog neredovitog održavanja? HSLS-ov gradski zastupnik tvrdi da jest. Svjedoci smo da koliko je važno održavanje ne samo infrastrukture grada Zagreba, nego i održavanje hortikulture. A s druge strane, radi evo, već svima poznatih ušteda, nažalost došlo je i do povećanih šteta u gradu Zagrebu. S druge strane, apeliramo i na gradsku vlast da se više nikad ne štedi na takvim stavkama, odnosno ovdje se niti ne radi o uštedama, jer vi kad nešto ne uradite, to nije ušteda. Ušteda je kad vi nešto uradite za manju cijenu. To se zove racionalizacija poslovanja ili optimizacija poslovanja. Osim apela da se na sigurnosti Zagrepčana ne štedi, Jelić je podsjetio i kako su još u svibnju upozoravali gradsku vlast na loše stanje slivnih kanala, te je zatražili hitnu provedbu čišćenja slivnika i odvoda kako bi se spriječile poplave nakon svake jače kiše u Zagrebu. Poplave koje, nažalost, su se dešavale kod svake jače kiše u gradu Zagrebu. Nažalost, ne samo da se nije pristupilo čišćenju tih slivnika, nego se stanje još i pogoršalo. Pogoršalo se na način, opet iz razloga što i radnici Zrinjevca nisu na vrijeme čistili lišće i travu koju su, naravno, i ne u redovitoj košnji. Nakon košnje nisu na vrijeme kupili i ti slivnici su se još i dodatno začepili i radi toga neminovno je nastala i veća šteta u gradu Zagrebu. Poručio je na kraju kako će već na prvoj sjednici Skupštine zatražiti da se osiguraju što veća sredstva za saniranje štete od Oluje te da se izađe u susret obrtnicima koji su pretrpjeli štetu u vidu smanjenja cijena najma terasa i poslovnih prostora. A Kristijana Jelića pozdravljamo i u našim vijestima, pa ćemo detaljnije o spomenutom neodržavanju infrastrukture i hortikulture, kao i ostalim problemima koji muče Zagrepčane, a gradska vlast ih ne uspjeva riješiti. Gospodine Jelić, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Vidjeli smo u prilogu, izjavili ste da se, zapravo tvrdite, da se zelenilo bolje održavalo kao i komunalna infrastruktura, Oluja bi ipak nanijela manje štete. Pa naravno da bi. Evo, kao što sam rekao tu i u prilogu, mi smo još u svibnju upozoravali na čišćenje, odnosno na loše stanje slivnika i odvoda u gradu Zagrebu, očekujući, jer prilikom svake veće kiše dolazi do poplava u pojedinim dijelovima grada Zagreba. I kao što sam i tu rekao, ne da se nije pristupilo čišćenju tih slivnika, nego još i dodatno su se začepili. Evo, i neotklanjanjem na vrijeme i lišća i ostataka od košnje od trave. A u ovom slučaju, nažalost, evo, nisu se ni realizirali planovi vezane uz rezidbu stabala u gradu Zagrebu. Naime, Zrinjevac vodi brigu o više od 140.000 stabala u gradu Zagrebu i taj plan što se tiče rezidbe nije do kraja izvršen, ali evo, naravno, sa jedne strane oni su se i hvalili što se tiče svih i izvršenja i komunalnih akcija i izvršenja i održavanja kako infrastrukture gradske, tako i hortikulture, da su se znatne uštede desile u gradu Zagrebu, a desile su se, nažalost, zbog neizvršavanja planova. To nisu prave uštede. Uštede su kad vi nešto napravite racionalnije, znači kad svoj plan realizirate, ali po povoljnim cijenama, jeftinije, efikasnije, brže. To je prava racionalizacija za koju smo se na kraju mi godinama i zalagali kao gradski HSLS.
Je li upravo rezultat toga 1000 srušenih stabala nakon Oluje, gledajte, kako je izjavio Brnjač? Gledajte, moramo reći, ovo je stvarno bila izvanredna situacija. Znači, ovakva Oluja se nije desila, evo, ni puno stariji Zagrepčani od mene se ne sjećaju takove Oluje u gradu Zagrebu. Zasigurno bi došlo do znatne štete, ali opet ponavljam, sa prevencijom i sa održavanjem prvenstveno stabala, jer ta stabla su, nažalost, u većini slučajeva napravila štetu na, i što na osobnim automobilima, pa tako i na osobnoj imovini građana grada Zagreba. Gledajte, da se i 10% smanjilo, i to je velika brojka. Sigurno da bi bilo velike štete i bez obzira i na pravodobno održavanje i na ispunjenje plana, ali opet ponavljam, i 10% je velika brojka, a činjenica je da se nije održavalo. Možemo li očekivati da se brinu o stablima kad već trava nije bila pokošena? Pa gledajte, mislim, mi smo mjesecima slušali o boljci, odnosno da jednostavno Zrinjevac kao gradska tvrtka nema dovoljno izvršitelja za izvršenje, odnosno održavanje. Prvenstveno je tada bilo u fokusu zelenih površina, ali evo, sad smo na kraju, nažalost, na bolniji način saznali da se nisu održavale po planu i stabla u gradu Zagrebu. Sigurno da tome nije pridonijelo ni ova rekonstrukcija, odnosno otpuštanje radnika. Naime, u samom Zrinjevcu je 80-ak, koliko smo mi dobili podatke, 80-ak radnika je otpušteno ili je dalo otkaz. S time da se radi o 90% ljudi koji su direktno sudjelovali u održavanju hortikulture grada Zagreba. To se očito sada i vidi, jer radnika Zrinjevca malo je na gradskim ulicama. Danas smo razgovarali s građanima, oni ih ne vide, granje se ne odvozi, ljudi su se više manje sami morali organizirati. Pa da, gledajte, naravno da s jedne strane utječe to i vrijeme, duboko smo u srpnju, počeli su i godišnji odmori, ali ovo se radi o izvanrednoj situaciji. U izvanrednim situacijama trebamo imati i prave i menadžere, ako hoćete tako, i krizni menadžment. Znači, u ovoj situaciji, po meni, ja da sam na mjestu gradonačelnika, ja bi alarmirao i puno veći broj gradskih službi, ne samo Zrinjevac, i jednostavno na neki način se moralo uvesti i neka dodatna i radna obaveza, jednostavno povući neke radnike ili ne dozvoliti im da odu na godišnji odmor. Jer opet ponavljam, radi se o izvanrednoj situaciji. U izvanrednim situacijama morate izvanredno reagirati. Ne možete prepustiti sad stihi, sad duboko smo u srpnju, nemamo dovoljno izvršitelja. Mislim, šta se napravilo? Na kraju krajeva treba angažirati, ako ništa drugo, i preko student servisa. Da ne govorimo sad o civilnoj zaštiti koji, nažalost, uopće ne funkcionira. Nažalost, da nemamo, ali tu moramo... Kako vi sebi to objašnjavate? Da jedna metropola nema ured za upravljanje kriznim situacijama? Pa dobro, gledajte, to je bila politička odluka sadašnjeg gradonačelnika. O tome bi se dalo raspravljati. Sigurno da jedan takav sustav mora postojati u ovakvom milijonskom gradu. Mogu se on možda modificirati, ali u svakom slučaju ne ukidati. Znači, ali dobro, o tome bi se dalo razgovarati, ali evo, moram, ajde, da ne bude i sve tako, stvarno moramo pohvaliti stvarno i javnu vatrogasnu postrojbu i DVD koji su uvelike pomogli u raščišćavanju Zagreba. Možda vas nekako vatrogasci uvijek i svuku najdeblji kraj. Čini se. Ha, gledajte, da, sad možemo da govoriti. Oni jednostavno, mislim, takva je njihova uloga na kraju krajeva. Naravno, njihova prvenstvena uloga je u gašenju požara, ali evo, oni su nam tu stvarno u bilo kakvoj izvanrednoj situaciji u gradu Zagrebu i hvala Bogu da ih imamo, jer nažalost, da nije bilo vatrogasaca, prvenstveno javno vatrogasne postrojbe i dobrovoljnih vatrogasnih društava na nivou grada Zagreba, mislim da i dan danas ne bi bio prohodan grad Zagreb. Spomenuli ste ranije kako se gradonačelnik hvali uštedama, kao i šef holdinga, mnogim uštedama, mnogim suficitima, puna su im usta. Ali koja je cijena toga? Sve rijeđe i javni gradski prijevoz, nepokošena trava, zapaljeni tramvaj, zapaljeni autobusi. Da, mislim, to je osnovni problem i to smo već komunicirali u gradskoj skupštini. Čisto to razumijevanje tih ušteda, kao što sam već još jednom ću ponoviti. Znači, uštede nisu ako se nešto ne izvrši. Uštede su ako se nešto racionalnije
racionalnije izvede, jeftinije, bolje, efikasnije, optimalnije. Onda možemo govoriti o uštedama. A nažalost, evo, u velikom, velikom broju slučajeva u gradu Zagrebu radi se jednostavno o neizvršenju kako malih komunalnih akcija, tako i održavanju grada Zagreba, što je u ovom slučaju, evo, nažalost, se pokazalo i pogubno. Gledajte, s jedne strane možda su malo i riskirali pa nisu išli u održavanje hortikulture kao infrastrukture grada Zagreba i nekih novih investicija. Da se nije desila ova oluja koja je viša sila na kraju krajeva, ne bi se to možda ni vidlo. Ali s jedne strane, koliko god to grozno zvučalo, možda i nije ni loše da se nešto desi, da se vidi da se jednostavno na taj način se ne može upravljati gradom Zagrebom. Grad Zagreb je preveliki i prekompleksan organizam, da tako kažem, koji treba na jednoj vrlo profesionalnoj razini održavati i ispunjavati na kraju krajeva i planove, jer i ti planovi su vezani uz gradski proračun. Prema tim planovima smo se obavezali i na kraju krajeva i građanima grada Zagreba da će se nešto ispuniti u našem gradu. Mnogi radovi na zagrebačkim prometnicama nedavno su kasnili jer im je nedostajalo asfalta. Sada su radovi ponovno obustavljeni jer zapravo nemaju s čime iscrtati horizontalnu signalizaciju, nemaju boje. Tako je danas došla obavijest iz grada. Ne znam uopće kako bi to komentirao. Mislim, osim da je to miran teški amaterizam. Da se nisu pripremili na kraju krajeva, to nisu neki jednokratni, jednodnevni projekti, nego ti projekti se moraju naravno pripremati i mjesece unaprijed. Tako da, ali nažalost, evo, dosta puta smo doživjeli da je prvenstveno tu i problem i javne nabave i kašnjenja u objavljivanju javnih nadmetanja, pa najvjerojatnije se i u ovom slučaju radi o kašnjenju sa javnom nabavom i kupnjom osnovnih elemenata za označavanje gradskih prometnih. I za kraj kratko, kako komentirate situaciju s podzemnim spremnicima u centru grada i činjenicu da je posao ponovno dobila ista tvrtka? Pa moram reći da mene to nije iznenadilo. A na kraju krajeva, dobro, gledajte, to je bio javni poziv, oni su bili najpovoljniji ponuđač, ali naravno uvijek će se vući ti repovi, jer naravno svima je poznato da je ta tvrtka i donirala, da tako kažem, onaj prvi pokazni spremnik, ali opet ponavljam, sa druge strane, provedeno je javno nadmetanje, oni su bili najpovoljniji ponuđač, tako da ne bi sad tu previše ulazio, jer to su već i pravne stvari. Pratit ćemo i dalje ove problematike. Gospodine Jelić, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Oni maturanti koji su bili najbolji na ispitima državne mature sada su zato i nagrađeni. Dijelila su se priznanja resornog ministarstva za izniman uspjeh, ali i posebne nagrade. Tko se iskazao među maturantima iz cijele zemlje, donosimo u nastavku. 100% bodova iz fizike, više od 98% iz matematike te preko 96% iz hrvatskog jezika. Rezultati su to Andreja Nikšića na državnoj maturi, koji su mu donijeli nagradu Soljačić vrijednu 5000 američkih dolara, ali i priznanje resornog ministarstva za izniman uspjeh. Ova nagrada dokaz je da se kontinuirani rad i trud u istinu cijene. Ne namiravam ju tretirati kao vrhunac svojeg školovanja iznad kojeg se ne može napredovati. Naprotiv, tretirat ću ovu nagradu kao pokazatelj da sam se u svojem dosadašnjem školovanju kretao i razvijao svoje znanje u ispravnom smjeru, te kao poticaj za daljnji trud i napredak tijekom studija i kasnije u životu. Divljenje i poštovanje prema maturantima iskazao i sam Marin Soljačić. Njihov trud, odanost i strast prema učenju je nešto što trebamo cijeniti i slaviti. Vi, dragi učenici, ste stupovi na kojima će se graditi budućnost Hrvatske.
Sve što ste postigli, svaki ispit koji ste položili, svaki projekt koji ste završili, nije samo pokazatelj vaše strasti za učenjem, već i vaše snage, upornosti i hrabrosti. Bruna Bakota ostvarila je 100% broj bodova na ispitima iz engleskog jezika i kemije, za što je dobila priznanje ministarstva za izniman uspjeh. Na ovaj sam uspjeh stvarno ponosna i neizmjerno sam zahvalna svima koji su mi ga omogućili. Za početak zahvaljujem svojoj školi, svom splitskom MIOC-u i svim fantastičnim profesorima koji u njemu predaju. Nisam mogla poželjeti bolju pripremu za maturu, ali i za život od one koji su mi oni omogućili. Pored toga što su bili sjajni predavači, pokazali su se kao veliki ljudi. Ljudi koji se svakom prilikom trude izaći u susret svojim učenicima i prema njima pokazati razumijevanje. Ministarstvo znanosti i obrazovanja najbolje maturante nagradilo iznosom od 333 eura te posebnim priznanjima za uspješno riješene ispite. Nadam se da ćete svoje karijere nakon završetka školovanja i ovog i poslije diplomskog i doktorskih studija, koje je zgodno da se ostvaruju izvan matičnih sveučilišta, šetajte svijetom, upoznajte druge visokoškolske institucije, ali nadam se jednako tako da ćete se vratiti u Hrvatsku, da ćete ovdje onda ostvariti svoje karijere, jer mislim da ste vi svi skupa budućnost Hrvatske. Ukupno je nagrađeno 28 najuspješnijih maturanata. U nastavku vam donosimo vijesti iz županije. Doznajte kakvu akciju priprema Policijska uprava Zagrebačka, gdje će se provoditi suzbijanje komaraca, te kada će se u Velikoj Gorici održati akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Velikogorički Crveni križ organizira trodnevnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. U ljetnim mjesecima raste potreba za dozama krvi zbog velikog broja turista te povećanog broja prometnih nesreća. Akcija će se odvijati u prostorijama Crvenog križa u Velikogoričkom cvjetnom naselju 16. I to sutra od 9 do 13 sati i 50 minuta, u srijedu od 12 do 17 sati i 50 minuta uz pauzu od 14 do 14 sati i 30 minuta, te u četvrtak od 13 sati do 18 sati i 50 minuta uz pauzu od 15 sati do 15 sati i 30 minuta. Prije darivanja krvi preporučuje se pojesti lagani obrok te uzeti dovoljno bezalkoholne tekućine. Utorak i srijeda rezervirani su za novu akciju Policijske uprave Zagrebačke pod nazivom Pojas, mobitel i dječja sjedalica. Naglasak je na prevenciji te će se akcija provoditi s ciljem upozoravanja vozača o važnosti pridržavanja zakonskih odredbi. Iz policije su najavili kako će se prioritetno nadzirati i sankcionirati prekršaj nekorištenja sigurnosnog pojasa i dječje sjedalice te uporabe mobitela. Osim toga, nadzirat će se i ostali prekršaji koji ugrožavaju sigurnost cestovnog prometa. U četvrtak će se u općini Orle provesti suzbijanje komaraca i to u ranim jutarnjim satima metodom hladnog zamagljivanja s vozila u kretanju. Koristit će se insekticidi odobreni od Svjetske zdravstvene organizacije i Ministarstva zdravlja za primjenu u naseljenim područjima koji nisu opasni za ljude ili toplokrvne životinje, ali bi ipak kod osjetljivih osoba mogli izazvati iritaciju dišnih puteva. Zato se stanovnici pozivaju da u periodu od 4 do 7 sati ne izlaze, ako za time nemaju potrebe, dok se pčelarima savjetuje da pčelama onemoguće izlaz iz košnica na taj dan. I za kraj vremenska prognoza. U nastavku dana u Zagrebu će biti pretežno sunčano i vruće. Poslije podne uz postupan porast na oblake. U noći se očekuju pljuskovi i grmljavina. Zapuhat će većinom umjeren jugozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura oko 34 Celzijeva stupnja. Nešto niža tijekom noći, osobito u slučaju pljuskova. Bio prognoza i dalje povoljna. Pogledajmo i kakav će nam biti utorak. U Zagrebu će biti promjenjivo uz mjestimične pljuskove i grmljavinu, uglavnom u drugom dijelu dana kada mogu biti i jače izraženi. Zapuhat će većinom umjeren jugozapadnjak prolazno i jak. Najniža temperatura zraka od 20 do 22, a najviša dnevna oko 28 Celzijevih stupnjeva.
U ostatku Hrvatske bit će promjenjivo uz mjestimične pljuskove i grmljavinu u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu. U noći i ujutro te ponovno navečer lokalno i jače izražene, a moguće je i grmljavinsko nevrijeme. U Dalmaciji najviše sunčanih razdoblja. Puhat će većinom umjeren, uz nestabilnosti prolazno i jak jugozapadni vjetar, navečer u okretanju na sjeverni i sjeverozapadni. Duž obale umjereno i jako jugo, ponegdje i olujno, na sjevernom dijelu i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka na kopnu od 18 do 22, na Jadranu od 23 do 28. Najviša dnevna između 27 i 32, u Dalmaciji i do 35 Celzijevih stupnjeva. Premještanje frontalnog sustava sa zapada uzrokovat će nepovodnije biometeorološke prilike u odnosu na prethodne dane. Meteoropati mogu osjetiti umor, manjak energije i koncentracije. Manji pad temperature zraka može olakšati druge tegobe. Savjetuje se izbjegavanje suviših napora, lagana prehrana te dovoljno tekućine. U Dalmaciji i na jugu zemlje, zbog visokih temperatura zraka, biometeorološke prilike neće biti povoljne. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim prvim ovotjednim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Zato ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.